Dragi moji, ovom prilikom ću vam pričati o jednoj poveznici matematike i glazbe koja na neki način može biti i pozitivna i negativna. Kad gledamo pozitivne strane matematike, to su one gdje ja kao skladatelj uvijek računam da svaki od mladih pjevača kad krene u svoju avanturu sa našom zajedničkom pjesmom ima veći odaziv publike i da ta pjesma bude prihvatljiva jednoj široj masi ljudi. Jer jedino mu to može donijeti nekakvo brendiranje i ako on bude uporan s radom na sebi, da to bude isplativo i kroz dugoročni period donese rezultate ili neku pjesmu koja je zapravo zapamćena, da traje 10, 20, 30, 40 godina pa i da postaje evergreen. Znači da ima svoju kontinuiranu publiku, jer upravo nam to omogućava danas oglašavanje putem svih socijalnih mreža, putem raznih drugih platformi, što je nekad bilo nemoguće, jer naravno nekad si ovisio jednom radio uredniku i jednom televizijskom uredniku i ajmo reći najviše tri. A danas mladi ljudi koji su zbilja talentirani mogu biti sami sebi menadžeri, mogu biti sami sebi promotori. Upornost je ono što je glavno i upornost je ono što nikako ne smije izostati. Kad gledamo sve to kao negativnu stranu matematike, to je nešto na čemu mnogi mladi pjevači brzo odustanu, a to je financijsko ulaganje. Ja moram priznat da sam krenuo Krenuo sam s platformama prije 10 godina nakon što sam ostvario suradnju s Oliverom Dragojevićem, što mi je bila životna želja i zapravo više nisam imao, što često ističem, nikakvih ambicija u Hrvatskoj. Ostvario sam sve što sam htio, znači nije mi ostala ni jedna neostvarena želja. Krenuo sam igrat košarku, oformio sam svoj kolektiv i dan danas zapravo igram u tri ekipe i tri lige i to mi je nekako relaks i nešto što mi je opuštanje koje mi je nužno potrebno kako bi mogao dalje nesmetano stvarati, kako bi mogao proizvoditi nove pjesme iz duše. S te strane htio sam, znači jedna neostvarena želja mi je bila raditi sa izvođačima izvan regije, znači s izvođačima koji nisu konkretno s ovih prostora, već ne poznaju niti ovaj jezik, sve im je egzotično, znači na njihovim jezicima i da toga bude što više. Međutim, znao sam da sa samim svojim opusom to neću moći postići, da trebam prvo razviti socijalne platforme, pa makar to trajalo godinama, desetljećima i da će onda biti pravi trenutak kad će se zapravo oni i sami meni javljati kad vide kako imam jake servise, tad je bio YouTube, Facebook, kasnije se razvio Instagram i dan danas je i TikTok i bez toga naravno da me niko ne bi primijetio, jer tko će u toj silnoj ponudi pjesama, ko će kliknut baš ono što ja radim i zašto bi on se baš meni javio, znači moram imati nešto o čemu ću biti posebniji i drukčiji, s obzirom da sam tad vidio da moram i sam snimiti neke pjesme kako bi se pokazao kao kantautor, da ja to mogu, bez obzira što nisam pjevač i što ne volim pjevati iskreno, osim na demo snimkama, to mi je onako kao nužno zlo koji snimanje spotova. Ali realno u ovom poslu, ako nešto ne snimiš sam, ne priznaju te kao umjetnika. Dakle, rekoh, snimit ću spotova dok razvijam platforme i gurat ću ih i pokazat ću sam sebi da mogu funkcionirati kao umjetnik. Jer će me inače uvijek tretirati kao zanatliju i moja iskrenost će biti dovedena u pitanje ako ja to ne pokažem na nečemu što je konkretno iz moje duše. Znači, i o tome sam vodio računa i nekoliko godina sam snimao kant autorski, tu mi je ostalo predivnih pjesama koje imaju i velike brojeve pregleda i to je vidjelo nekoliko milijuna ljudi, sve te spotove koje sam snimio. To je bio proces odrastanja i nečega što sam zapravo prilagođavajući se novom vremenu shvatio da moram proći. Kad sam to sve skupa prošao, odlučio sam se vratiti svom primarnom, dakle, songwriting, kompozitorskom radu, skladateljskom,
I rekao sam sam sebi, snimit ću možda opet nešto jednog dana, ali ostavimo sad to malo po strani. Idem se vratiti onome što mi je zapravo ono u čemu najviše uživam. Razvio sam platformu i do toga da sam imao na svima zajedno skoro 2 milijuna sljedbenika i to je vrijeme kad možeš krenuti raditi ono što sam prije 10 godina zacrtao, to da radim van, znači ovih prostora, da radim nešto što je zapamtljivo i primjetljivo i širem krugu ljudi od ove publike koja je ovdašnji bazen za jezike s ovih prostora. I imao sam sreće da su me mnogi pjevači prepoznali, da sam ostvario svoje snove relativno brzo, pa sad eto mogu i mladima reći iz svoje perspektive da je to vrlo jednostavno, a ono što je početak priče, matematika, nikad ne smiješ biti u matematici ako se želiš baviti pjevanjem, ako se želiš baviti skladanjem, ako se želiš baviti produciranjem. Moraš ulagati u svoje proizvode, moraš ulagati u sebe. I to nije štetno ulaganje, to je korisno ulaganje koje može biti ogromno. Ali ako zbilja želiš uspjeti, ako želiš da to bude dugoročno, moraš to raditi godinama, desetljećima i ne žaliti niti za jednom uloženom kunom, jer je to autobrendiranje. Mi imamo znači svoje poligone, svoju stranicu, ti brendiraš sebe ako ulažeš u sebe, brendiraš svoj rad, samim tim pomažeš i onima koji rade uz tebe. I bilo je ono što je meni žalosno u cijeloj priči, da sam jako rijetko ovdje našao na pjevače koji će me pratiti. Većina ih odustane i više nikad ni ne podijeli svoju pjesmu, što je meni zapravo poruka da sam krivo ulagao i da je to bio pogrešan potez. Ali opet, ako žališ za tim i ako veliš ok, bacio si lovu jer pjevač ne vjeruje u to što ste snimili, te strane, to pogrešno, jer ti si ispunio svoju zadaću i vidio si koliko ta tvoja pjesma ima domet kad je u konkurenciji s drugim pjesmama i kad se kroz oglašavanje tuku. I ti otprilike znaš koliki je trenutni domet te pjesme s tim pjevačem. Dakle, ni to nije pogrešno ulaganje, koliko god ti bude žao što ljudi ne prate ono što ti radiš i odustanu već ako im prva pjesma ne donese arenu Zagreb. A evo, ja 10 godina ulažem i uložio sam, teško je to sve skupa i pobrojiti od početaka i nikad mi nije žao i od danas ne bi imao neko svoje zadovoljstvo, ne bi radio toliko inozemnih pjevača, ne bi snimio toliko prekrasnih pjesama koje su mi drage, koje su mi u srcu. I velim, jedina loša strana svega toga je što nisam naletio na puno pjevača s ovih prostora koji su me pratili u svemu tome, jer velim, megalomanija i neke stvari koje su zapravo najlošija strana ovog posla, nekako postaju s vremenom nešto na što se moraš naviknuti. Jer ako se ne navikneš na to da svako očekuje da će s prvom pjesmom imati mega hit i puniti arene i cibone i ne znam što, onda ćeš ostati razočaran. Jednostavno to moraš prihvatiti kao modus operandi, kao nešto što je dio tog posla i tog svijeta. Svako vjeruje u to i svako misli, joj, Isuse Bože, ak mi pjesma nije donijela 800 gaža, ja sam bacio novce, a to nije istina, jer zapravo ti trebaš ulagati da bi se vraćalo. Ja sam ulagao, znači, 8 godina prije nego što mi se počelo nešto vraćati i u teškom sam minusu, ali sam u duši u plusu i u duši sam u sreći. Jer te suradnje me čine beskrajno ponosnim, beskrajno sretnim i zapravo nema toga što nema tih novaca što mi može vratiti energiju, volju i entuzijazam koji sam ja uložio u sve to. To je jednostavno nešto predivno. E sad, ako razmišljaš tržišno, trebaš postaviti pitanje sam sebi. Ok, tko je od mlađih pjevača napunio arene? Tko je od mlađih pjevača napunio cibone? Mlađih od 40 i ne znam koliko godina. Razmišljat ćeš i doći ćeš do porazne statistike. I onda ja kažem,
Zašto se čovjek ne pita po čemu bi baš ja bio taj koji će napuniti? Očito da nešto ne funkcionira. Jer imamo toliko talentiranih pjevača, imamo toliko talentiranih interpretatora, kao rijetko koja zemlja, općenito kao rijetko koja nacija, narod. Dakle, nešto ne štima, a ne štima upravo to gdje sam i ja griješio do 2010. i 12. sam gurao ljude po festivalima, misleći da je to formula koje se ljudi trebaju, koji se žele baviti glazbom, držati. I kad pobjediš na festivalima, eto, još malo pa malo, eto, arena i cibona. A nije tako, ja nisam na vrijeme shvatio da festivale gledaju samo rodbina i prijatelji pjevača, plus šačica ljudi starijih od 60 godina, 55, 50, ajmo reći, ali primarno oni koji su ih gledali i nekad, dakle prije 20-30 godina, i oni koji su sad onako u dobi kad je zapravo ili je penzija u igri ili je doba pred penzijom. I ako gledaš, razvijaš li tu publiku, ti nećeš imati nikakav domet, jer nećeš napuniti ništa, jer ko će ti doći na nastupe. Ti se trebaš obratiti mlađoj publici koja će s tobom odrastati. Znači, ako se ne obratiš mladoj publici, naći ćeš se u jednom praznom prostoru gdje će te svi tapšati i gledat će ti pjesme i sve, a nastupa nigdje, povrata novaca nigdje. Dakle, koja je razlika između nekog tko, recimo, snimi jednu pjesmu i ne vrati mu se ništa, i nekog ko snimi 80 pjesama, ono, na radio postajama je non stop, na televizijama je non stop, povrat je mizeran, znači od same glazbe, od samih pjesama. Zarađujemo samo mi autori, dakle, to je nešto što ja sad pričam protiv sebe. Radio je medij koji je isto za stariju generaciju, da pače 40-45 plus, pa čak bi rekao i 50 plus. I ako forsiraš da ti pjesme budu na radijima, skužit ćeš nakon nekoliko godina nitko ne zna za tebe, a već 15 godina pokušavaš. Ako se ne želiš pojaviti na TikToku, isto ćeš tako skužiti, jer su svi mladi generacije, shvatit ćeš zapravo da te ljudi od 20 godina koji su imali 10 kad je krenuo TikTok ne poznaju, ne znaju tko si ti. Pa možeš pjevat ne znam kako, možeš imat milijardu hitova godine, hitova desetljeća, priznanja, ne znam čega. Ja imam 80 festivalskih nagrada, ono koje mogu 90 valjda, koje šta mogu s njima, ništa mi nisu donijele, da pa će donijele bi mi propast. Da se nisam na vrijeme otrijeznio. E, i to je taj problem sad gdje je matematika s početka priče neprijatelj. Matematika je prijatelj kad trebaš izračunati kakvu pjesmu možeš predstaviti javnosti, a da provjereno ima širu publiku. Nevezano da li se radi o bluzu, džezu, popu. Dakle, mora biti nešto što je na neki način pjevno, da se može na neki način zapamtiti, da bi ovdje imalo širok bazen, jer po istraživanjima više od 92% ljudi sluša ono što se zove zabavna glazba. Da li je to zabavni soul, zabavni pop, zabavni rock, zabavni blues, zabavni hard rock, zabavni heavy metal, zabavni acid jazz, zabavni šlager muzik, nema veze. Samo je bitno da ima pamtivu melodiju da bi taj veći dio publike registrirao pjesmu prilikom oglašavanja. Jer ako oglašavaš nešto mračno i nešto hermetično, nećeš daleko doći. I s ovom prilikom želio bih poručiti svim mladima da budu uporni i da nikad ne žale niti za jednom lipom koju su uložili u sebe, koju su uložili u to da brendiraju sebe, da rade na svom TikToku, da rade na svom Instagramu, da rade na svom Facebooku, koji ajmo reći sad malo ipak za stariju generaciju, moje vrijeme tad kad sam kretao sa svim nije bio, da rade na svojim platformama, na YouTube kanalu, i da zapravo kao TikTok i kao Instagram, koji su sad dvije vodeće platforme, drže primat i
da se fokusiraju na njih dvije. Vjerojatno će ovaj video za godinu dvije biti staromodan i neupotrebljiv jer će doći neke nove platforme, ali dan danas je TikTok i Instagram nešto što je, ako želiš imati publiku koja će odrastati s tobom, što je činilo zvijezde, činilo zvijezdama sve ljude koji su startali kao mladi, koji su postali teen ikone, koji su postali zvijezde u svojim godinama kad je to bilo puno lakše, kad su mogli napuniti Lisinski, kad su mogli napuniti bilo koji veći dom sportova ili neki prostor u Zagrebu koji ima više tisuća ljudi. Oni su odgajali svoju publiku. Ta publika je rasla uz njihove pjesme. Da li su one teen profila ili bilo čega, to sad trenutačno nije bitno. Jer nužno sad ne trebaš biti totalno teen da bi povukao sa sobom gro publike, nego je bitno da si dosadan, da si naporan i da radiš na sebi, da vjeruješ u sebe. Samopouzdanje je prije svega nešto što je zapravo ključno za sve ovo čime se mi bavimo. Ako vjeruješ u sebe i vjeruješ u to da možeš imati milijune pratitelja u razdoblju od 10 godina, i imat ćeš ih. Samo moraš biti inteligentan da tražiš kanale i prepoznaš sebe. Znači, matematika u toj cijeloj priči je nešto što ti je neprijatelj, a s druge strane i saveznik. Jer ako radiš pjesme koje imaju melodiju, koje imaju nešto po čemu im se pamti, one će biti prihvatljive i ljudima, što ja kažem, iz Žminja, Brinja i Sinja, a ne ako se obraćaš samo centru Zagreba i centru Rijeke i, znači, nekim gradovima koji imaju urbane profile ljudi u centrima, nećeš daleko dogurati zbog toga što je jednostavno Hrvatska mala zemlja i to nije broj ljudi koji će ti omogućiti brendiranje, omogućiti stabilan život od glazbe, nego ćeš jednog dana reći, ok, probao sam sve, nisam uspio i odustajem, idem raditi, ne znam, prodavati sladoled. Ne, nije istina. Svatko, uvijek velim, svatko tko ima svoj, znači svako ko ima svoj talent koji je evidentiran od mase ljudi, evidentno je da si talentiran, postoji ona niša u kojoj ćeš biti bolji od svih. Dakle, postoji najbolja niša za tebe koju moraš pronaći. I to je smisao života. I meni je trebalo godina i godina da shvatim kako ću funkcionirati danas, da budem stabilan i da živim samo od glazbe, kao slobodan umjetnik. Prošao sam sve i svašta i shvatio sam što ne smijem. Kad shvatiš što ne smiješ, onda ti se otvore svi horizonti. Jer ono što smiješ se mijenja iz mjeseca u mjesec, iz dana u dan. Dolaze novi mediji, nove platforme, dolaze novi pjevači, dolaze novi izazovi, dolaze nova konkurencija, dolazi toliko toga što je zapravo protivnik u svemu. I ti moraš za svakog protivnika imati svoj plan. A s druge strane, nitko ti nije protivnik jer su zapravo svi oni tvoji prijatelji, tvoji kolege. I tako se trebaš postaviti. Poštivati kolege, a matematiku učiniti nečim što ti je saveznik, a ne protivnik, koliko god ti se čini protivnikom.